počašćeni vidjeti građane koji su nas došli podržati. Jer tako mora i biti. Hrvatsko zdravstvo naše bogatstvo. Ono pripada svakome od nas, bio on liječnik, pacijent, građanin. Zdravstvo pripada svima nama koji ga nosimo, hrvatskim liječnicima i medicinskim sestrama i tehničarima i bitnije vama, hrvatskim građanima, pacijentima, zbog kojih zdravstveni sustav postoji, zbog kojih mi postojimo. Izuzetno mi je drago, a srce mi je prepuno kad vas vidim ovoliko ovdje na Markovu trgu. Sunce granulo, vrijeme nas poslužilo, znate, evo ove sekunde mi pada na pamet. Proljeće dolazi, mi smo tu liječnici. Pa je li ovo liječničko proljeće? Je! Nažalost, stvarno mi je žao, ali mi ovamo nismo došli slaviti proljeće. Mi smo došli da bi ovdje svi koji smo se god skupili zajedno, jakim glasom, glasno rekli jednu jedinu rečenicu. Spasite hrvatsko zdravstvo! Politika nastoji srušiti naše argumente koje smo sve jasno postavili, tvrdeći da je u Hrvatskoj sve manje stanovništva, sve više liječnika sam skoro rekla. Što je istina? Istina je da iz Hrvatske odlaze mladi. Ti mladi koji su otišli nisu trebali puno zdravstvenih usluga ili ih nisu trebali uopće. A oni koji su nam ostali su stariji, sve bolesniji, sa puno dijagnoza, zahtijevaju puno pretraga, neka on laje, zna on na koga treba lajati. Ono na što želim ukazati, pri odlasku mladih, ono što nas sve najviše boli, je što odlaze i naši mladi kolege. Mi smo ovdje da ne damo to. Mi smo ovdje došli reći, tu smo. Političari nam kažu kako ne želimo razgovarati, da smo pučisti. Ljudi moji, mi smo razgovarati. Mi smo razgovore s politikom i državom obavili još prije pola godine. Dogovorili smo konkretne poteze za ozdravljenje hrvatskog zdravstva. Dogovorili smo konkretne korake za korjenitu reformu. Definirani su točni rokovi. Što se do danas dogodilo? Ništa. Mi smo danas ovdje zato što da bismo nekoga rušili ili da bismo našim pacijentima uskratili njihova prava. Naprotiv, mi smo danas ovdje jer se borimo za opstojnost naše liječničke struke. Mi smo danas ovdje jer želimo da naši pacijenti dobiju na vrijeme i kvalitetnu zdravstvenu skrb. Skrb kako zaslužuju i kako su u konačnici unaprijed platili. Mi smo danas ovdje da kažemo da nas nesposobna zdravstvena administracija guši i uništava temelje zdravstva. I mi želimo toj nesposobnoj, glomoznoj zdravstvenoj administraciji poručiti neka se odmah uhvati posla za koji ih svi mi plaćamo.